O Ante Gotovina, ali i njegov odvjetnik Luka Mišetić imao je svoj doček. U hercegovačkom Grabovniku, mjestu svojih djedova i pradjedova, dočekan je, a kako drugačije, nego gangom, pršutom i vinom. Aj, Gotovina, naša mila diko, tebe hvali malo i veliko! Hercegovci su oduvijek rodbinu iz dalekog svijeta dočekivali gangom, pršutom i vinom. A kad još taj rođak kao odvjetnik dokaže nevinost hrvatskog generala Gotovine na sudu, to je posebna sreća. Kao i tisuće njih, i otac Luke Mišetića iz rodnog Grabovnika pokraj Ljubuškoga otišao je u daleki Chicago. Luka je kao dijete sa 16 godina prvi put došao u očev rodni kraj i od tada dolazi kad god može. Ovdje mi je, kažem, najdraže doći ovdje. Ovdje su moji korijeni, stari običaj i jednostavan život, i ovdje se čovjek stvarno najbolje može odmoriti. Sve je tu kao nekad. Ognjište s kojeg je kruh jeo Lukin otac, požutjele slike, uspomene. Roditelji naravno su oni koji odgajaju djecu i koji ih uče šta je važno, šta je vrijedno u životu, a šta nije. I tako da u našoj kući sasvim sigurno ljubav za Hrvatsku i za Hercegovinu, dakle za rodni kraj, je najvažnija stvar, osim ljubav za crkvu i za Boga. Ta vjera i nada da će istina i pravda pobijediti, kaže, vodila ga je tijekom procesa u Hagu. U kući Lukina pradjeda, priča stric Franjo, dolazio je i otac domovine Ante Starčević. Došao je ovdje jer je taj Luka bio predstavnik tadašnje stranke HSP-a. Luka Mišetić se zvao. A to je od našega pradjeda brat. Stričevi i rođaci Luke Mišetića, kao i svi Hercegovci, umjesto velikih riječi na odlasku radije vole zapivati. Ovo su ti od Ljubuškog vole, što na žene i rakiju vole! Od vruće gange najbrže se može rashladiti snijegom u Gorskom kotaru, ima ga dovoljno i za snježne radosti i za probleme u prometu.